Poštovani gledatelji, pred vama su Kroinfo vijesti za 26. srpnja. Predsjednica vlade Ana Brnabić završava danas posjet Sjedinjenim Američkim Državama. Premijerka će imati odvojene sastanke sa senatorom Ronom Johnsonom, predsjedavajućim podkomiteta za Europu Senata, senatorom Tomom Cottonom, članom Vojnog komiteta Senata i kongresmenom Stevom Stiversom. Premijerka će posjetu završiti sudjelovanjem na okruglom stolu u organizaciji Međunarodnog republikanskog instituta, priopćila je vladina kancelarija za suradnju sa medijima. Predsjednica vlade Srbije bila je jučer domaćin svečanosti u Kongresu SAD-a u Vašingtonu, koja je održana povodom obilježavanja jubileja 100 godina od podizanja srpske zastave na Bijeloj kući. Pobjednica nedavnog izbora za najljepšu Hrvaticu izvan Hrvatske u narodnoj nošnji održanog u Tomislavgradu bila je Subotičanka Martina Romić. Nosila je tradicijsko bunjevačko ruho od bijeloga šlinga koje je sašila fotoreporterka i u slobodno vrijeme krojačica narodne nošnje Nada Sudarević. Ovo je bila četvrta godina kako je s nekom od djevojaka iz Vojvodine sudjelovala u reviji hrvatske tradicijske odjeće u Bosni i Hercegovini. Ja sam onako gledala, prve godine je bila u šlingu Lidija Sarić iz Tavankuta, drugi godin je Patricija Merković iz Male Bosne, bila u zelenoj svili. Prošle godine je bila Senka Horvat u onako, piketu i sa prslukom i onda sam ja gledala sada da bude različito od toga. Svake godine da pokažemo nešto iz ovih krajeva, pa sam uzela bili šling, odnosno ta kombinaciju kako kraljice za dove iđu sa krunom koju sam pravila ove prošle godine za Trnjane, tamo je izbor za nove tradicijske nošnje. I onda sam tu krunu napravila i željela sam je iskoristiti sad i za ovaj izbor. Tako da smo u tu kombinaciju sa pruslukom. U prvih 6 mjeseci ove godine Fond za razvitak AP Vojvodine dobio je zahtjeve za kreditom u iznosu od 1,050 milijuna dinara, a zaključno sa posljednjom sjednicom nadzornog odbora kojim predsjedavao predsjednik pokrajinske vlade Igor Mirović, odobreno je ukupno 730 milijuna dinara. Prema riječima direktora fonda Gorana Savića, za ovu godinu može se reći da je to rekord u broju primljenih i odobrenih potraživanja. Zahvaljujući dobroj suradnji i svakodnevnoj komunikaciji s poljoprivrednicima i gospodarstvenicima na terenu i slušajući njihove potrebe, primili smo rekordan broj zahtjeva za kredit, koji u ovom trenutku prelaze 1 milijardu dinara, rekao je Savić. Članovi tinejdžerskog čitateljskog kluba Flaneri gradske knjižnice Subotica četvrtu godinu za redom organizirali su noćenje u knjižnici. Svrha noćenja je upoznavanje među učenicima i obrađivanje teme na zanimljiv način. Tema ovogodišnje radionice bila je Put oko svijeta. Predsjednica Hrvatske čitaonice Bernardica Ivanković i profesorica hrvatskog jezika Ana Gaković vodile su ovu radionicu. Ovdje oni mogu pokazati sve svoje mogućnosti kroz dramatizaciju, kroz pjesmu, igru, ples, kroz priču, kroz literarne uratke, kroz neke likovne izražaje, ali sve na temu pisane ili izgovorene riječi koju mogu naći putem interneta, putem knjige, enciklopedije i drugih medija. Cilj nam je da na jedan drugačiji način čitamo, da gledamo i da uživamo očima, da pritom šetnjom, da li virtualnom, fizičkom ili šetnjom kroz povijest ili kroz neke države, uživamo u nečem lijepom, što i jest u Flaneri, kako je Baudelaire rekao. Ovaj program i ovakve radionice namijenjene su za poticanje čitanja kod učenika, a sad je riječ o tinejdžerima, znači srednjoškolci, čak imamo i nekoliko studenata koji su se još kao srednjoškolci uključili programa i dalje su ostali. Zašto je važno? Najviše zbog toga što oni vide knjižnicu sa druge strane, nekad za njih to više nije samo zgrada u kojoj se čuvaju knjige, nego ona za njih postaje jedan prostor u kome oni mogu kreativno djelovati, u kome mogu sami stvarati, istraživati i ujedno i družiti se. Tako da ovaj program je najviše osmislen sa tim ciljem da učenike približi čitanju knjizi kroz jedan zanimljiv i neobičan način. Cijenjeni gledatelji, gledali ste još jedne Kroinfo vijesti. Hvala na pozornosti.